Organizacija žena HSS-a Hrvatsko srce zatražila je da se prijedlog zakona o medicinski potpomognutoj oplodnji treba skinuti iz dnevnog reda sjednice Sabora te da ga treba poslati na doradu u kojoj će biti uključena struka, nevladine organizacije i ostale zainteresirane strane. Zalažu se za zamrzavanje zametka te su suglasne sa stavkom da punoljetna osoba ima pravo saznati tko mu je biološki roditelj. Metima izrešetano tijelo Natalije Estemirove pronađeno je danas u Republici Ingušetiji nakon što je utorak oteta ispred svoje zgrade u Groznom. Estemirova je gotovo cijelo desetljeće surađivala s Human Rights Watchom, koju je 2007. godine proglasio najboljom braniteljicom ljudskih prava u sklopu programa Voices for Justice. Ruski predsjednik Medvedev i predsjednik Ingušetije Gajsanov istaknuli su svoje zgražanje nad ovim zločinom, dok je čečenski predsjednik Kadirov, kojeg nevladine organizacije krive za ubojstvo, pozvao sve službe da pronađu ubojice. Meksička narkomafija krenula je u veliki okršaj s državom. Ne samo da pokazuju zube predsjedniku Calderonu, već ga ponižavaju. Nakon uhićenja jednog od značajnijih narkobosova u toj zemlji ubijeno je čak 12 policijskih istražitelja. Iako je meksički predsjednik Calderon poslao 40.000 vojnika da se bore protiv narkokartela, stvari se nisu pomakle s mrtve točke. Analitičari upozoravaju da je zemlja na rubu građanskog rata. Koliko je mafija upletena u državni aparat pokazuje uhićenje 27 visoko rangiranih policajaca i 10 gradonačelnika koji su se nalazili na platnom popisu kriminalaca. Kako bi proizveli što jeftinije, a ujedno i energetski čišće kuće, Washington i Peking pokrenuli su zajednički program izgradnje. SAD i Kina proizvode 40% ukupne količine štetnih plinova svijeta. Azijski građevinarci žele ekonomski bum u izgradnji novih kuća, pa u idućih 15 godina planiraju izgraditi preko 300 milijarda kvadrata novih stambenih prostora. Površina je to jednaka onoj cijelih Sjedinjenih Američkih Država. Amerikanci u posao donose tehnologiju.